Dobrodošli u nove glazbene vijesti CMC televizije. Glazbeni stručnjaci o budućnosti albuma. Singrlice predstavile novi singl i spot s Miljem Gora. Opća opasnost obećava više od pola tone rock'n'rolla u novoj emisiji Dalibora Petka. Premijera spota Bolje ne, ne, ne izvodi buđenje. Padat će sad još 3 dana, ali uvijek jednom stane. Znam da čak i glupa kiša ima svoje dobre strane i sve. Povodom nadolazećeg nacionalnog dana albuma u novoj ploči u Zagrebu održana je panel rasprava na temu Glazbeni album, zastarjeli format ili moderni oblik slušanja glazbe. Povodom nacionalnog dana albuma, koji se po prvi put obilježava u Hrvatskoj ove subote. Cilj je bio vratiti u fokus album kao jednu ultimativnu glazbenu formu i diskografsku i umjetničku. I vidjeli smo dakle, da ove godine smo to radili mi ovdje u Hrvatskoj i da se to dešavalo paralelno u Engleskoj, dakle da je to bila jedna velika akcija u Engleskoj, 70 godina dakle, od izlaska nazovemo prvog komercijalnog albuma iz jeseni, dakle 48. godine, to je taman 70 godina, tako da je mislim bilo lijepo nadovezati se, napraviti nešto slično ovdje, jer svi nekako mislimo da malo album ponekad izađe iz fokusa, da smo svi previše fokusirani na singlove, ali da ima svakako i dalje album izvođača koji svi diskografije objavljuju, a i da ima naravno tih velikih albuma iz povijesti hrvatske glazbe koje treba stalno slaviti i misliti na njih. U raspravi su uz Branka Komljenovića sudjelovali radijski urednik i voditelj Zlatko Turkalj, Slavko Nedić, urednik na Hrvatskom katoličkom radiju i skladatelj, te Pavao Mašić, hrvatski čembalist i orguljaš, koji je među glazbenom strukom prepoznat kao izuzetan solist i komorni glazbenik. Pričali smo dugo i spomenuli smo zapravo razne vrste albuma, ali evo, kad bi trebao sumirati što je za mene album, odnosno ovo čime sam se bavio u diskografiji do sad, to je uvijek jedan autorski rad i za mene album znači promišljanje mnogo više od samog snimanja, dakle cijeli koncept, cijela priča i jedna refleksija o svemu tome, tako da premda nisam skladatelj, dakle ja sam samo izvođač, ali zapravo interpret, dakle dovodim u vezu razne kompozicije, promišljam i nastojim da se zapravo na albumu čuje taj neki moj prijeđeni put, tako da na koncu onaj ko uzme dakle, album u ruke da vidi ne samo rad koji stoji iza toga, nego i osobni doživljaj izvođača, dakle sve ono što čini zapravo jedan ozbiljan posao. Pa sažetak panela, dakle, ovdje sad u stvari moramo raščlaniti terminološki. Dakle, glazbeni album kao glazbeni album je nešto što ima smisla i ima svoju blistavu prošlost i ja vjerujem da ima i svoju blistavu budućnost. E sad, formata na koji će taj album objaviti, to je sad sasvim drugo pitanje, jer naime činjenica je, dakle, albumi su nekad bili odnosno objavljivani isključivo na vinilima, pa je došla i varijanta audio kazeta, pa je onda nakon tog došla verzija kad su objavljivani na CD-ima, pa sad postoji, čak i bilo pokušaja i na stikovima, pa raznorazne internet varijante streaminga. Dakle, album kao album je preživio formate. Predsjednik Hrvatske diskografske udruge ističe kako je album vječni format. Album je za mnoge u svijetu bio neko ključno mjesto gdje su rekli šta imaju reći u glazbi. I mi ovaj puta smo se sjetili nekih 70 albuma, pošto je 70 godina, o kojima se može pričati. Znači, nismo radili nikakav izbor najboljih, najgorih ili srednjih albuma, nego albuma sa pričom. To su albumi koji su stvarali karijere, albumi koji su mijenjali živote, albumi koji su otvarali velike karijere i upravo tih 70 albuma je trenutak podsjećanja na sve što je bilo dobro i pokazatelj mladima kako treba raditi u budućnosti. Događaj su svirkom upotpunili Mija Dimšić, Kim Verson i Bojan Jambrošić, a zaključeno je kako će diskografi u sinergiji s autorima i izvođačima uvijek nastojati doći do idealnog krajnjeg produkta u glazbi, jer ističe na koncu dočekati sjajna budućnost na našim područjima. Mislim da je poruka da album i dalje bitan, da je vibrantan, da je u 2018. godini kada diskografska industrija u cijelome svijetu raste, sa potencijalnim dolaskom novih streaming servisa i u Hrvatskoj, u cijelu regiju, da ćemo opet vratiti albume u fokus, tako da je poruka bila da albumi su ovdje, cijelo vrijeme su bili ovdje i potrudit ćemo se da ostanu i dalje ovdje, da ostanu bitni.
Nacionalni dan albuma obilježava se 13. listopada. Tom prilikom HDU provodi različite aktivnosti ove jeseni, a projekt podržavaju i ambasadori i izvođači Mija Dimšić, Vojko Vrućina, Kim Verson, Ivan Dečak, Silente, Toni Cetinski, Mladen Puljiz, Tomislav Bralić i Dalibor Pavičić. Od ružnih planova u svijetu gluposti. Ženski vokalni ansambl Singrlice nedavno je objavio novu pjesmu S miljem gora, koja je ujedno drugi singl s njihova 4. studijskog albuma Huncut i Grdobe. Aranžman ove tradicionalne pjesme potpisuje Emil Koseto, te voditelj sastava Tomislav Jozić, koji je originalnoj pjesmi udahnuo moderni zvuk. S miljem gora je pjesma koja je nama jako draga i s njom smo pobjedili na pripetavanju prvom na natjecanju na zborovima. I jako nam se svidjela, ona je dosta likovna i snažnog je ritma i nekako jako nam je draga, pa smo htjeli nju napraviti i eto, ispalo je da smo za nju napravili spot. Singrlice su osmišljavanje i snimanje spota povjerile Goranu Kovačiću. Sami tekst pjesama kao pjesme je vrlo jednostavan kao i većina tih naših folklornih pjesama i melodija je dosta jednostavna. Međutim, ona ima tu neku likovnost koju je on svojim režijskim promišljanjima prikazao, s time da pomoglo nam je i stilist Igor Dobranić sa svojom odjećom i stylingom koji je osmislio za nas. Odabir ključnog motiva i lokacija za snimanje video spota bio je svrhovit. Snaga je u spotu prikazana u biti prirodom i priroda koja je, evo sad u ovo vrijeme kad je zeleno i ovako lijepo, je baš došla do izražaja jer smo snimali na Žumberačkom gorju i Starom gradu Samoboru, tako da je velika razlika između nas djevojaka kao nježnih i čvrstog jednog bubnjara, jakog i ostale prirode koja je u biti neumoljiva i ima svoj tijek vremenski kroz godišnja doba i sve ostalo. Uz S miljem gora na albumu Huncut i Grdobe našlo se još 9 tradicionalnih pjesama iz Slavonije, Međimurja, Podravine, Baranje, Gorskog kotara, ali i dalmatinskog Dugog otoka. Inače se mi bavimo predstavljanjem većinom kajkavskog područja, međutim naš voditelj u Salima ima neke veze i našao je tu pjesmu koja mu se jako svidjela i on ju je napravio na taj jedan čvrsti rock zvuk, ali on je taj koji uglavnom odabire pjesme i mi mu možemo dati nekakav prijedlog koja nam se sviđa, ali nije moguće baš svaku pjesmu, a da ju ne uništiš i okrljaštiš, predstaviti na ovaj način. Album zanimljiva naziva nastajao je gotovo 5 godina. Zajednički rad ansambla i iskusnog glazbenog pedagoga Tomislava Jozića rezultirao je još jednim albumom tradicijske glazbe, obogaćene suvremenim aranžmanima, no različitim u odnosu na njihov prethodni album. Huncut je inače u pjesmi Katica, Katica koja nam je bila naslovna pjesma ovog albuma, ali Huncut znači vražičak, a Grdobe nekako smo povezali vražičak kao naš voditelj, a Grdobe mi kao pjevačice Singrlice. Da se cela para za tebe spominam. Na neki način je svaka pjesma došla za sebe i na taj način je i posložen taj album. One nisu jedinstvene, one nemaju jedan žanr kojim se bave kao prošli CD koji je bio u smooth jazzu. Ovaj CD je jako puno djevojaka snimalo. Kako su se mijenjale, kako su generacije nove dolazile, odlazile, tako nam je i zvuk malo drugačiji pjevački i drugačiji su aranžmani. I mi mislimo da je to recimo nekakav pozitivan proces jer je svaka pjesma kao jedan zasebni život za sebe. Singrlice su za svoj dosadašnji rad već nagrađene s 2 porina, a zahvaljujući Huncutu i Grdobama, u ovom im se trenutku vjerojatno smiješi nadmetanje za još jedan kipić.
Čvrsta rokerska svirka i najbolja zabava čekaju vas i ove nedjelje u emisiji Dalibora Petka. Petko je uvijek u potrazi za zanimljivim gostima, a ovoga puta odlučio je u emisiju pozvati županjske rokere. Petkovu pozivu Opća opasnost rado se odazvala. Nama super, nama je okej, pa će svaka prilika gdje možemo reći ono što mi jesmo, pa ovo je izuzetna prilika gdje se može odsvirati u stvari, što i je bit svega ovoga što je Opća opasnost. Lijepo nam je s Petkom dalo, naravno stari znanci smo i od prilike da smo u nekoj toj šemi, hajmo reći, ali nam je svaki poziv drag, tako da evo, proveselili se jesmo. Prilično je poznato da Opća opasnost voli svirati i zato im nije bilo nimalo lagan zadatak odabrati samo dio svojih pjesama koje će izvesti uživo u studiju. Vjerujem da ću uživati uz pjesme koje smo izveli danas u ovom programu. Nismo imali više vremena za više tih nekakvih skladbi, ali evo, nadam se da su nešto i naučili o ovome Opća opasnost, pa od dana prvog pa do danas, da ih je možda i ponukalo da oni koji nisu bili uz nas, recimo to tako, bliže, da pronađu CD, poslušaju ono što nisu čuli već danas u emisiji, pa se negdje vidimo na koncertu. Petko je za svoje goste pripremio i čitavi niz različitih izazova koji jamče iznimno zanimljive trenutke. Molim vas, u nedjelju u 15 sati imate priliku, jedinstvenu priliku, u emisiji Dalibor Petko Show, pogledati Opću opasnost, stvari čuti Opću opasnost, ovo što smo pisali, crtali, pričali, to ćete odrediti sami. Bolje pozivnice nema, stoga budite i ove nedjelje u 15 sati uz program CMC televizije. Znam, prije ili kasnije, slomit ćeš me, znam, sad mi je to jasnije. Nismo mi za dugo, nismo jedno mi za drugo. Tebi treba neko treći, samo neka te usreći. Bolje ne računaj na ništa ozbiljno između nas. Probaj sve zaboravit, sve što tada rekli smo na glas. Bolje ne računaj na ništa ozbiljno između nas. Probaj sve zaboravit, sve što tada rekli smo na glas. Zavolit ćeš me, znam, prije ili kasnije. Otiću i sam, ne računaj na mene. Ne. Nismo mi za dugo, nismo jedno mi za drugo. Tebi treba neko treći, samo neka te usreći. Bolje ne računaj na ništa ozbiljno između nas. Probaj sve zaboravit, sve što tada rekli smo na glas. Bolje ne računaj na ništa ozbiljno između nas. Probaj sve zaboravit, sve što tada rekli smo na glas. Hey boy, don't get me wrong, I just wanna have fun. Hey boy, oh it's fine, don't get me wrong. Hey boy, it's fine, just come with me and show me some love.